Uskoro će zvuk orgulja u Franjevačkoj crkvi Presvetog Trojstva biti još ugodniji i ljepši. Naime, orgulje ide na obnovu, dogradnju i restauraciju, i to zahvaljujući sredstvima Ministarstva kulture i medija. Da bi se naše orgulje obnovile, nadogradile, dogradile, da bi im bio bolji i bogatiji zvuk. Sveukupni plan je negdje oko možda i 2 milijuna kuna da je potrebno, ali to će ići kroz višegodišnji program. U prvoj fazi izdvojeno je 480 tisuća kuna. Početak radova čekaju i u Novogradiškoj crkvi Blažene Djevice Marije, gdje će novo ruho dobiti propovjedaonica. Uz pokretna kulturna dobra, značajna sredstva ministarstvo je izdvojilo i za ona nepokretna. Tako je temeljem poziva za predlaganje programa javnih potreba u kulturi na području Brodsko-posavske županije odobreno 13 programa ukupne vrijednosti 1.105.000 kuna. Uglavnom su to nastavci radova na srednjovjekovnoj utvrdi grada Gračanice u Bačin Dolu, na Bijeloj stijeni na toj srednjovjekovnom gradu. Novina je nekoliko kulturnih dobara tradicijske baštine kandidiranih za obnovu tradicijskih slavonskih kuća. Riječ je o obiteljskim kućama u Donjoj Bebrini i Brodskom Varošu koje su preventivno zaštićeno dobro kao tradicijska baština. Općina Sikirevci kandidirala je isto jednu vrlo neobičnu i vrijednu malu kapelicu, njihovu na groblju koju planiramo sanirati. Također u Slavonskom Kobašu nastavlja se sanacija rodne kuće slikara Zdravka Ćosića. U Srednjem Lipovcu se nastavljaju radovi sanacije štete od potresa na crkvi Svetoga Luke. Upravo štete od potresa i prošle godine bile su prioritet, a sanacija oštećenih objekata se nastavlja. Sa značajnim iznosima za Franjevački samostan u Cerniku i u Slavonskom Brodu, to su ono više milijunski iznosi, i plan je da se stvarno sa tim sredstvima saniraju, tako da je Franjevački samostan u Cerniku dobio red veličina oko 7 milijuna kuna, naša oko 2 milijuna i 700, ovisno o oštećenju koja su se dogodila. Nastavlja se i uređenje crkve Blažene Djevice Marije u Novoj Gradiški, isto imene u Novoj Kapeli, te crkve Svetog Emerika u Orijovcu. Novi izgled dobit će i župni stan u Klakaru, te crkve u Vrpolju i Zapolju. Ministarstvo kulture sudjeluje i u obnovi te zaštiti tradicijske baštine i očuvanju nematerijalnih dobara. Tu financira 5 programa vrijednih ukupno 46 tisuća kuna. To je znači radionica Zlatoveza u Donjim Andrijevcima, koje je kandidirao KUD Tomislav, kao i njihova prezentacija šokačkog kola. Zatim u Siću i u Starim Perkovcima prezentacija njihovog zaštićenog govora, a u Sikirevcima motivi, odnosno Sikirevačka sunčana čipka. Za program zaštite i očuvanja kulturnih dobara u Brodsko-posavskoj županiji ministarstvo će ove godine uložiti ukupno oko 11 milijuna kuna.